Markafe. Uvijek na putu kvalitete. Ponekad je lijepo uživati u šalici kafi kad ste sami. Ne morate zapravo ni da razgovarate. Nije vam nužno potreban neko da pijete kafu. Možete to uraditi u nekim trenucima i sami. Ja ću vas danas počastiti sjajnom kafom Markafe, ali ono što ću pokazati našim gledateljima i gledateljkama u ovom momentu je nešto što je mene zaista oduševilo, a Mirane, sigurna sam da će oduševiti i tebe. Dakle, uvijek kada imamo neko pakovanje kafe, ali tako, uvijek imamo problem kako zapravo zadržati svježinu te kafe u vrećici. I obično se dešava da je prebacimo u neku drugu posudu i na taj način izgubimo pravu svježinu i okus i miris one kafe koju dobijete kad tek otvorite vrećicu. E pa lijepo, sad imamo rješenje za vas. Dakle, vrlo jednostavno, otvorit ćemo naše pakovanje kafe i na taj način doći do ove sjajne mješavine koja tako lijepo miriše. Ali ono što ćemo uraditi kada odvojimo, dakle, određeni broj kašika ovog divnog praha u našu džezvu, će vas sasvim sigurno oduševiti sve. Divno miriše. Marko, morate pomirisati. Sigurno ste kafeđe. Obožavam miris pružene kafe. E, pogledajte sad. Ovo je tako jednostavno. Potrudite se da izbacite kompletan vazduh iz ove vrećice, a nakon toga vrlo jednostavno i lako zatvorite svoju omiljenu vrećicu sa omiljenim napitkom. Pogledajte kako su se lijepo sjetili. Divna stvar i praktična. Ovo je zaista sjajna kafa na našem tržištu i vjerujem da će vam se i dopasti. Ja ću vam samo za sekundu ispričati kako ona zapravo nastala. Dakle, neumorni kapetan avanturističkog duha i znatiželjnih očiju, stalno tragajući za najboljim što svaka zemlja ima za ponuditi. Došao je, dakle, do ove kafe više od 30 godina. S koljena na koljeno obitelj Baban istražuje daleka i šarmantna područja u potrazi za najboljim zrnima kafe ili kave, kako god želite. Zato u svakoj Markafe šalici možete osjetiti savršen i skladan okus tog putovanja. To je Baban duh, uvijek na putu kvaliteta Markafe. Markafe. Uvijek na putu kvalitete.